Andrej Plenković, predsjednik hrvatske vlade, za one koji nisu mogli razumjeti zbog lošijeg zvuka, potvrđuje i izjavljuje iznos i jednu tezu da je Europska komisija, dakle, naručila 1.800.000.000 doza cjepiva i to naglašava samo od Pfizera, pa ponavljam, naglašavam samo od Pfizera, unatoč činjenici da je nas ukupno u Europskoj uniji otprilike 450.000.000 i da pokušamo anticipirati da cijepljenje nije vježba za jedno ljeto, nego da će to biti trajan proces. Koliko je Europska komisija naručila 1.800.000.000 cjepiva samo od Pfizera, a nas je u Europskoj uniji 450.000.000 otprilike, novinari ste, probajte tom broju prvo doznati, onda prebrojiti koliko je ukupno cjepiva naručeno. Od Moderne, od Johnsona, od AstraZeneca i tako dalje. Ono što ja želim naglasiti, što je okvir u Republici Hrvatskoj danas, sukladno ovoj izjavi, što hrvatski narod, hrvatski građani moraju znati, da je li potrebno cjepivo, koje cjepivo je potrebno, u kojoj količini je ono potrebno, se ne odlučuje u Hrvatskoj, nego u Briselu. Dakle, Hrvatska je potpisala određene sporazume gdje otprilike 1% od ove doze pripada Hrvatskoj i Hrvatska to kupuje i Hrvatska to mora potrošiti. Jako loše ako su to ulazne postavke za dominantnu politiku javnog zdravstva u Republici Hrvatskoj, a očigledno jesu. Apostrofiram, naglašavam izjavu predsjednika Republike Hrvatske, ona je legitimna, to predstavlja jednu legitimnu politiku, međutim, hrvatski građani moraju znati tko je vodi državu i moraju znati da su se u velikoj mjeri sa ovakvim predstavnicima i ovakvom politikom odrekli suverenizma i upravljanja svojom vlastitom državom. Jednako tako i svojom vlastitom sudbinom, o čemu upravo svjedočimo.